Prošli tjedan smo pa malo se igrali sa odnosom polja i magnetske indukcije. Između ostalog smo prošli sve manje više modele koje smo spominjali do sad kad smo proračunali magnetske indukcije, za njih smo izračunali polje, pa ajmo reći da to dobro, bilo nekako dobro došlo ponavljanje. Danas ćemo se koncentrirati na znači, nekakav svitak namotan na torusnu jezgru različitih oblika i reći ćemo to napokon da danas magnetski krug ćemo to nazvati i objasnit ćemo zapravo njegove elemente i sličnosti sa električnim krugom. Ovaj dio gradiva će nam se činiti kompliciran, zapravo je relativno jednostavan. Sve se svede na dva Kirchhoffova zakona i vrlo, vrlo slično je analizi istosmjernih krugova, samo što koristimo neke druge stvari umjesto struja, napon i otpor. Okay? Ali ćemo njihove ekvivalente sad pokazati. I onda ćete dosta te sve stvari, sve zadatke moći rješavati na isti način kod rješavate. Pa nisu jednostavni strujni krugovi, već oni znači malo kompleksniji, ali zapravo isto smjerni, pa tako nema puno posla. Pa ajmo prvo pogledati ovaj jedan bazičan primjer, koji nam ne bi trebao biti težak, koji smo slično već nešto izračunali do sada, ali ćemo kroz njega neke stvari ponoviti i uvesti jednu novu varijablu koja se zove magnetni otpor. Ovo je moja torusna jezgra. Ajmo reći da je ok nacrtana. I zadatak kaže sljedeće. Ajde proću nacrtati još i vodič. Znači imamo nekakvu struju i imamo nekakav broj namotanja N. I zadatak kaže sljedeće. Torusni svitak sa N jednako 200 zavoja i strujom od 5 ampera. Stvara magnetsku indukciju od 1 tesla. U jezgri čiji je presjek S srednje cm2. A srednja duljina L srednje je 1 metar, što je čak dosta veliko. Odredite jakost polja, znači magnetskog polja, magnetski otpor, i to je naša nova varijabla, objasnit ćemo je. I C je mi od R, znači relativnu permeabilnost. Dakle, prošli tjedan smo razgovarali o 4 načina koji ćemo moći povezivati pojam magnetskog polja i magnetske indukcije. Rekli smo, može biti linearan odnos, i to je kad imamo mi od R, gdje je naše polje jednako H je B kroz mi nula mi od R. I manje više načina koji će se određivati odnos magnetskog polja i magnetske indukcije će nam biti zadano u zadatku. Znači ovo je jedan od njih načina kad je linearan. Također smo rekli da to ovisi naravno o materijalu, ali samo jedan materijal uvijek ima linearan odnos, to je vakuum. Znači za vakuum uvijek vrijedi H nula je B nula kroz mi nula. I to ćemo danas često vidjeti kad ćemo imati nekakve zračne raspore u magnetskim krugovima. Znači imamo linearan odnos, imamo odnos koji je opisan grafom, odnos koji je opisan tablicom i odnos koji je opisan nekakvom funkcijom gdje se H i B povezuju nekakvom funkcijom koja će nam biti zadana. Ovdje je vrlo očito linearan odnos, jel? I sad, ovo je nešto što smo već radili, ovo nije nešto pretjerano komplicirano, ali ćemo na ovome objasniti analogiju sa jednostavnim strujnim krugom. Znači ovo je nešto što mi nazivamo jednostavan magnetski krug. Pa ajmo identificirati ove varijable. Srednja, znači površina presjeka, znači ovaj srednji je zapravo površina presjeka same torusne jezgre i to nam je 10 cm2, to ćemo odmah baciti u 10 puta 10 na minus 4 metara kvadratnih, znači 10 na minus 3 metara kvadratnih. L srednje smo već više puta opisivali i radi se o duljini srednje silnice polja ili magnetske indukcije. Dakle, kad bi opisivali to drugačije, to bi bio opseg kružnice koju stvara, koji ima polomjer R, znači 2πr. To može biti na taj način zadano, ovdje nije, tako da imamo već L srednje izračunato. Pa idemo redom.
Znači, formulu, rekli smo formulu za polje, redovito vašim formula nemate, konstruirate iz formula za magnetsku indukciju. Znači, formula za magnetsku indukciju je sljedeća. Mi nula, mi od R, N, I, kroz L. Druga varijanta je ovaj 2, pi, R. No. S obzirom da znamo magnetsku indukciju, znamo N, znamo I, znamo L, iz ovog ćemo izračunati naš mi od R. Redovito u vašoj formuli, na vašem papiru za formulu, nije ovo napisano kao L srednje, podrazumijeva se da je to. Jel? Znači, to je duljina srednje silnice magnetske indukcije. Tako da, iz ovog možemo mi od R izračunati, a iz ovog ćemo moći izračunati također i magnetsko polje. Znači, mi od R je B, L srednje, kroz mi nula, N, I. 1 puta 1 kroz 4 pi puta 10 na minus 7 puta 200 puta 5. Ovo je 1000, to znači da je 10 na minus 4. I to idemo izračunati. Ja dobim 795,775. Je li itko toliko dobio? Da. Okay, super. Nije komplicirano. Dalje ćemo dobiti iz ovoga također polje. Naime, kao što smo već rekli, podrazumijeva se linearna ovisnost. Dapače, možemo ovo izračunati, 1 podijeliti sa brojevima ili jednostavno možemo dobiti varijantu formule bez mi nula i mi od R, to je N I kroz L srednje. Dakle, to bi bilo 1000 u ovom slučaju. 1000 ampera po metru. Mi tu vidimo na kraju krajeva formiranje jedinica ove varijable. Tu su znači zavoj bez jedinična veličina. Amperi, metar. Ok, imali za sada kakvih pitanja? Da, kažem, ništa pretjerano komplicirano. Ajmo sad samo objasniti ovu analogiju sa jednostavnim strujnim krugom i uvesti pojam magnetskog otpora. Dakle, vrlo jednostavno, struja ovdje ide kroz ovu zavojnicu, stvara se magnetska indukcija koju smo rekli da određujemo po smjeru desnog, znači desnog, pravo desnog vijeka, znači struja rotira u ovom slučaju ovak, što nam palac kaže da će nam struja ovdje ići, to jest ispričavam se, magnetska indukcija ovdje ići u smjeru kazaljke na satu. I tu već vidimo neku poveznicu sa strujnim krugom. Imamo nešto što zapravo inducira nešto, u ovom slučaju magnetska indukcija, koja protiče kroz nekakav materijal. I vidimo da ta magnetska indukcija ovisi o tom materijalu. Jel, koliko je njegova duljina, na primjer, koje su njegove dimenzije, znači mi od R je relativna permeabilnost. Što je donekle slično zapravo sa strujom ekvivalentnom u strujnom krugu koja ovisi o otporu. Otpor je čisto veličina povezana sa dimenzijama otpornika, njegovim materijalom. Ok, ajmo onda sada ovdje iskonstruirati slično sa strujnim krugom. Prvo, znači, ekvivalentni strujni krug ovog tu ovdje bi bilo sljedeće. Dakle, nekakav izvor bi ovdje predstavila ovo zavojnica. Ono što teče kroz ovu cijelu priču je magnetska indukcija, za sada ćemo, ali kasnije ćemo malo popraviti tu definiciju. A otpor zapravo ovdje predstavlja ovaj materijal kao što je na kraju krajeva i ovdje materijal nekog otpora. E sad, koja je bila ekvivalentna veličina? Pa ajmo pogledati. Dakle, imamo definiciju toka koju ovdje nismo morali izračunati. I on je jednak B puta S. Tok je u ovom slučaju jednak, znači, magnetskoj indukciji i tu imamo onda sljedeću. Znači, to je mi nula, mi od R, puta N, I, kroz L srednje, puta S. I ovdje možemo primijetiti da imamo jako puno stvari koje ovise o samom materijalu, koji će nam biti kasnije ekvivalent otpora. Mi nula, mi od R, L srednje i S. Znači, to su nekakve dimenzije i materijal ovog torusa. Jel?
Znači ovdje pak u strunom krugu imamo nekakav osnovni Ohmov zakon i jednako U kroz R. Rekao bi, za polučaj ekvivalenciju između neke dvije veličine, napon je ono što zapravo, to u ovom slučaju smo rekli E, napon je nešto što pokreće cijelu priču, to je ta razlika potencijala, i ona bi ovdje bila ekvivalent ovaj umnožak, N puta I, ovisno koliko struja teče kroz ovu zavojnicu, ovisno koliko ta zavojnica ima namota. Tako da, kad bi htjeli, mi bi zapravo struju ovdje mogli povezati direktno sa tokom. Struja je ista kroz sve materijale, isto vrijedi zapravo za nekakav tok. Tok je, kao što vidite, ovisan o magnetskoj indukciji površini, tako da znači, možemo povući taj ekvivalent. Dok je ovo sve ostalo, onda ekvivalent otpora. I to je nešto što ćemo mi nazvati magnetnim otporom. Znači, mi bismo htjeli ovako definirati naš, pod navodnicima, Ohmov zakon za magnetski krug. Znači, kroz R magnetno. I sad, čemu je taj R magnetno onda jednak? Pa, ako ovo ovako raspišemo, onda vidimo ovdje da zapravo imamo S kroz L, L srednje, kroz S mi nula mi od R. Tako da ovo dvoje možemo izjednačiti. Mislim, ovaj izvod koji sad radimo više nikad ne moramo. Mislim da ga čak imate u formulama, ali opet nije ga teško zapamtiti ili ga izvesti. Znači, R magnet onda L srednje kroz S puta mi nula mi od R. Znači, druga varijanta te formule može biti, tu ću zapisati jednu, L srednje kroz S mi nula mi od R. Druga, naravno, može biti sa dimenzijama polumjera ove torusne jezgre. Dakle, može biti 2pi R srednje kroz S mi nula mi od R. U ovom konkretnom zadatku jednostavno možemo direktno izračunati iz ove definicije i dobiti traženu veličinu. Dakle, R magnetno je, L srednje nam je 1. Površina poprečnog presjeka je 10 na minus 3. Puta 4 puta pi puta 10 na minus 7. I puta mi od R mi je 795,775. I ono što dobijemo za R magnet, to je pa puno. Ja dobijem, praktički 1 mega ohm. Vi? Da provjerim to još jedan put. Da, 0,9999 ohma. Znači, jedinica je dalje ohm, radi se o otporu i ovo je zapravo ekvivalent onog tog otpora, znači magnetnog otpora za ovaj jednostavan magnetski krug. Ima li kakvih pitanja? Reci. Znači, ovo za magnetni otpor generalno vredi zapravo za, mislim, sve su to torusi, samo će biti različitog oblika. I neke ove L srednje ćete izračunavati na drugačiji način i na kraju kraja ovo neće nužno biti zadano, nećete morati izračunati sami. Ali manje više, da, ovo će biti, recimo, pa vidjet ćete, ovo je otpor kao torusa, ali ovo je zapravo otpor nekog dijela torusa sa određenim materijalom. Vidjet ćete kasnije, recimo, imat ćete, ne znam, zadatak na jednom među ispitu prije ne znam koliko godina, je bio da je torus bio dva materijala. Iako to u praksi nema smisla ni malo, ali nije bitno. Znači, onda bi bila dva materijala, onda biste uzeli L srednje pola sa jednim materijalom plus L srednje pola sa drugim materijalom, jer onda bi tu bilo zapravo kod imate dva serijska otpora. Ok? Dobro, ima li kakvih pitanja? Vidjet ćete kasnije u primjeni, kažem, imat ćemo primjere sa složenim magnetskim krugom, pa ćete vidjeti
da će nam otpor biti kompleksniji, imat ćemo ga više elemenata, pa ćemo ga izračunavati na različite načine. Naprimjer, ovaj tu. Ajde. Dakle, sličan zadatak, sličan primjer, samo nešto drugačijeg oblika jezgra. Dakle, imamo nekakvu skicu koju ću ja sad precrtat. Da ne gledam stalno tamo, otvorit ću se tu. Jer je različita dimenzija svašta tu. Ok, kao što vidite, vaša zavojnica je malo čudno zadana, ima dvije točkice što ne bi trebalo imati, pa ću vam ja sam skicirati tu zavojnicu. Znači, ona će biti na sljedeći način zadana, ovog smjera, i neka bude N ovo. I sad, ovdje na primjer imate, ovo je zapravo dobar primjer za ono pitanje koje si postavio, i osim što je ovo drugačijeg oblika, malo je drugačijih dimenzija. Ja sam tu malo, ne baš najbaljenije to nacrtao, ajmo reći da je ovo tu malo deblje. Također se rastavlja na dva dijela, točno dva materijala. Ovo je presjek S željeza, ovo je presjek S čelika. I imamo zadano dimenzije te jezgre. Znači, duljina L željeza, LŽ, je 18 cm, L čelika je 8 cm, S željeza je 10 cm kvadratnih, S čelika je 12 cm kvadratnih. I sad, zato kaže sljedeće. Magnetski krug je zadan slikom i krivuljom magnetiziranja materijala. To ću vam prebaciti na sljedećem slajdu. Zadana je magnetska indukcija u čeliku iznosa 1 tesla. Znači, magnetska indukcija u čeliku je 1 tesla. I broj namotaja je 100. Odredi iznos magnetske indukcije u željezu. Odredi jakost magnetskog polja u željezu i odredi struju zavojnice. Ok. Sad ću vam probati samo da imate tu krivulju magnetiziranja, da je vidite. Znači, ovo je prvi put da gledamo ovakav nekakav primjer u kojem ćemo nešto morati odčitati s grafa. Jel? Kažem, zaci ovakvi nisu baš česti, jer mi moramo dobro podesiti da ne bi previše bilo odstupanja u vašim rješenjima. Molim? Da, obično su češći s tablicama, jer to nekako lakše podesiti. A dobro, ajmo pogledati sljedeće. Dakle, malu analizu napraviti. Slično kao prošli zadatak, razlike su tako da imamo dva materijala manje više i to je otprilike to. Ok, stvari su zapravo zadane obrnuto. Tamo smo imali struju pa smo morali izračunati ove neke stvari, ovdje imamo početnu magnetsku indukciju, a trebamo izračunati struju. Pa ajmo prvo nacrtati samo ekvivalentan strujni izvor. Moj savjet vam je da si u početku to redovito skicirate, ali će vam pomoć, kasnije vam neće biti potrebe. Ali evo, za prvi put, znači, imamo izvor, sve je opet jedna kontura. Samo imamo dva materijala, pa si to gledajte kao dva otpornika. Ok? I kao što generalno znate, znači, iz ovog primjera, nije bitno što imamo dva otpornika, oni zajedno formiraju u strujnom krugu tu struju, jer se struja formira od njih oboje, znači Ohmov zakon kaže da je struja I jednako E kroz R1 plus R2, ali ta ista struja pošto u seriji prolazi jednako kroz njih.
Šta smo rekli, koji je ekvivalent struje u magnetskom krugu? Magnetski tok. Znači, tok je u jednoj konturi, u jednoj liniji, kasnije ćemo vidjeti kad budemo imali čvorove, uvijek isti kao što je struja ista u jednoj grani. Jel? Dakle, magnetski tok kroz željezo i magnetski tok kroz čelik uvijek isti. Okay? Mislim, ne uvijek, hoću reći u jednoj konturi. Znači, magnetski tok kroz željezo, magnetski tok kroz čelik je isti. Zašto je to bitno? Jer magnetska indukcija vrlo vjerojatno neće biti ista, s obzirom da su drugačije površine. Jel? Ali ekvivalent struje uvijek isti, kao što je i ovdje isti. Znači, magnetska indukcija puta S željeza je B od Č puta S od Č. Znamo jedno, znamo drugo, znamo treće, izračunat ćemo četvrto. Okay? Pa hajdemo to raspisati. B željeza puta ovo, znači 10 puta 10 na minus četvrtu, iako realno ne trebamo pisati jedinice s jedne i druge strane pa bi se pokratile, ali svejedno. B od čelika je 1, S od čelika je 12 puta 10 na minus četvrtu. I tu vidimo da će se neke stvari pokratiti. I naš magnetska indukcija u željezu ispada 1,2 tesle. Dakle, opet, koristimo se činjenicom da je tok uvijek isti u jednoj konturi. Nešto slično smo zapravo radili kad smo proračunali tokove, ako sjećate onih magnetskih torusa koji smo imali više zavarnica. Mislim da smo imali po 2 ili 3. To je kao da imate u jednoj konturi 3 izvora i 1 otpornik. Opet, svi ti elementi formiraju ekvivalent struje, to je u onom slučaju toka. Tamo smo računali svaki stvara neku svoju magnetsku indukciju, koja se onda zbraja da formira ukupnu magnetsku indukciju i to je onda ukupan tok. Tako i ovdje. Dobro, dobili smo magnetsku indukciju željeza, imamo magnetsku indukciju čelika. Ajmo sad očitati ekvivalentne, iako nam ne treba, ovo je H, ali ćemo izračunati. H čelika i H željeza. Pogledamo naš graf. Znači, idemo prvo očitati B čelika za jedno teslo. Znači, čelik nam je ovo sa kockicama. Jedna tesla, ako se ne varam, je 100 ampera po metru. Ispravite me ako sam krivo čitao. Čini mi se ok. Znači, ove kockice. Dok je za željezo 1.2, to je 1.2. Sad tu je ovaj dio koji sam već pričao da zna biti malo zeznuto za odčitati. Nije, to je uglavnom krivo. Znači, željezo mi je skroz dolje, to je 400. Super. 400 ampera po metru. Je li jasan princip očitavanja? Generalno ono što mi pokušavamo ćemo ovakvim zadacima izbjeći da morate recimo očitati za 1.2, a da morate za željezo. Znači, tu bi trebalo malo linarno interpolirati. Ok. Ima li za sada kakvih pitanja? Nazdravlje. Ako nema, postavlja se pitanje kako ovdje izračunati struju. E sad, ovdje bi primijenili ili direktno ovom zakon, ili u najboljem slučaju još bolje drugi Kirchhoff zakon. Sad ćemo prokomentirati zapravo ekvivalent drugog Kirchhoff zakona za magnetske krugove. Znači, ovdje bi to bilo, znači, suma elektromotornih sila je algebarska suma padova napona u jednoj zatvorenoj konturi, što smo definirali ovako. No. S obzirom na malo predefinirane ekvivalente, ajmo samo tu zapisati sa strane ekvivalenciju. Znači, rekli smo ekvivalent elektromotorne sile je Ni, umnožak Ni. Ekvivalent naše struje je tok, a otpora magnetna smo rekli L srednje kroz S puta mi nula mi od R. S tim da ovdje je I, jer svaki je za svoj. Biće jednostavno dogo, obećajem, samo ćemo to malo raspisati. Znači, mi bi gledali
tok u željezu puta magnetni otpor željeza plus tok u čeliku puta magnetni otpor u čeliku. Jel? Ovo je umjesto aerodem. E sad. Samo ću na trenutak ovo pobrisati da si ostane mjesto pa ću vam tu to raspisati. Ideja je zapravo ovu cijelu priču s desne strane pojednostaviti. Znači, tok generalno, tok od I je B od I puta S od I. Okay. Puta mi nula, to je ovdje nam je gore L srednje. I S od I mi nula mi od R I. Malo još. Znači, ovo je raspisan tok, ovo je magnetski otpor. I tu već vidimo neke stvari možemo odmah skratiti. Okay. Što smo rekli, čemu je jednaka magnetska indukcija? U torusu. Znači, možemo na više načina ovo raspisati. Ideja bi bila da povežemo to sa, ako želimo pokratiti, na primjer, ovu, bilo bi dobro da to povežemo sa poljem. Znači, koji je odnos magnetske indukcije i polja? Znači, polje je magnetska indukcija kroz mi nula mi od R. Dakle, ako ovu magnetsku indukciju raspišemo pomoću polja, dobit ćemo H mi nula mi od R, H i mi nula mi od R i, puta L srednje i kroz mi nula mi od R i. E, vidimo da ćemo moći ove stvari pokratiti. I sve što će nam ostati s desne strane je polje u tom nekakvom materijalu puta duljina tog materijala. To će nam biti ekvivalent zapravo u drugom Kirchhoffovom zakonu za magnetski krug što ćemo raspisivati sa neke strane. Jel? Znači, ovo tu će zamijeniti ovo tu. I ovaj generalno L srednje možete izgubiti, ali uvijek se podrazumijeva ovakvim zadacima da računate srednje, tako da možete ovo staviti. S tim da možemo tu dodati i ako ih imamo više izvora. I princip također raspisivanja plusa i minusa za izvor za magnetsku indukciju također je isti kao i kod ekvivalentnog jednostavnog strujnog kruga ili kompliciranog, pa ćemo to vidjeti u primjeni. Jel? Ali ukratko, ovo je bio drugi Kirchhoff zakon za magnetski krug. Ok, i sad, imajući to na umu, ajmo ga samo raspisati za ovaj tu jednostavan primjer. Imamo samo jedan izvor, on stvara magnetsku indukciju jednog smjera. Tako da imamo i N, jednako je H1, znači u ovom slučaju H željezo, L željezo plus H čelik, L čelik. Kao što je, bi bilo recimo ekvivalentni strujni krug, je E jednako i R1 plus i R2. Sve istog smjera. I mi ovdje imamo sve osim struje. Pa vam to proračunati. Znači, I je jednako Ž 400 puta 0,18 plus stotka puta 0,08 kroz 100. Četiri petine 0.8 ampera. Je onda rješenje
ovog primjera. Ima li netko nekako pitanje? Se čini komplicirano. Mislim, ova formula nam je poznata donekle. Mi smo ju vrlo slično imali za magnetsku indukciju. Kad smo generalno raspisivali magnetsku indukciju torusne jezgre, samo je bila malo drugačije napisana. Znači, magnetska indukcija... Ok. Bomba. Da. Če eksplodirati? Dobro, sve. Znači, nama je formula za polje u jednostavnom zapravo magnetskom krugu, kad sam imali torusnu jezgru, formula za polje izgledala ovako. Znači, Ni kroz L, što je ekvivalent drugog Kirchhoff zakona samo za jedan materijal. No? Dok je onda ovo, kao što vidite, kombinacija. Pa ajmo samo ovu skicu, ovaj zadatak iskoristiti za primjer kako bi recimo bilo da ova druga strana ima više stvari. Znači, neki ovo I1, N1 i neka ovdje imate sa desne strane drugi izvor, ne znam. Ovo ne trebate crtati, ali će biti ovakvi zadatak, sam da malo da brzaka prokomentiramo. Kragu, uzeo sam krivi smjer. Ajmo ovako. Ovo je I2, N2. Znači, kod ovakvih primjera će biti znači, fokus je na tome da odredite kojeg je smjera vaš izvor, kojeg smjera on stvara, inducira magnetsku indukciju u cijelom krugu. To je, kao što recimo u strunom krugu, ekvivalentnom očito je, ali imamo plus na jednoj strani, ovdje ćete ipak trebati napraviti desni vijak, pa vidjeti, ako ovo ide znači, ovak, onda je smjer struje ovak se rotira i onda je smjer magnetske indukcije što ovo inducira ovak. Što je suprotno od ovog. I onda bi drugi Kirchhoff zakon bio takav da imate jedan izvor minus drugi. Sad, vi se odlučite što će vam biti referentni pozitivan. Savjet je uvijek smjer ukazatelja na satu. Onda bi drugi Kirchhoff zakon ekvivalentni za ovu tu cijelu priču glasio I1 N1 minus I2 N2 jednako je H, sad ću ovo sam pisati sa jedinicama, H1 L1 plus H2 L2. Ok. Znači imamo linearnu kombinaciju izvora. Kasnije ćemo vidjeti primjere gdje će i ovo imati nekakav plus i minus. Zašto ovdje zapravo sve plus? Plus s ove desne strane? Zato što to je jedna kontura i znamo da na kraju struja ima referentni smjer, to je ekvivalent struje, to je magnetski tok, u ovom slučaju to je magnetska indukcija. Imat će jedan smjer, inače svi, ajmo reći, padovi napona na elementima ekvivalenti biti istog smjera. Kad budemo imali više grana i više čvorova, to neće tako biti. Ok, pitanje? Reci. Ne, za dva. H1, L1, H2, L2. Čim imaš dva različita polja, podrazumijeva se dva različita materijala. Nije mi se dalo pisati Ž i Č, pa 1 i 2. Okay. Dobro. Nadim samo šta je sljedeći zadatak. Može. Ajde. Još se zadržavamo kratko na jednostavnom magnetnom krugu. Samo ćemo uvesti pojam zračnog raspora. I opet imamo primjer gdje ćemo očitavati sa grafom odnos magnetskog polja i magnetske indukcije. Dakle, imamo magnetski krug opet sa dva različita materijala, imat će zračni raspor pa su tri. Malo nešto deblje, nešto malo tanje i ovdje nešto zraka. Struja I, N namotaja, imamo dimenzije
Znači, ovo je jedan materijal i ovdje desno drugi. Ovo tu je 10 cm. Znači, ova duljina. Ova duljina je 25 cm. I ova tu duljina je 25 cm. Ova tu mala duljina se obično označava ovim grčkim slovom, iako više volim L0, ja ću koristiti L0 zapravo redovito. Ovo je sam prvi i zadnji put. 20 mm, znači to je zapravo L0. Jel? Redovito se radi o zračne rasprave i su izrazito kratke udaljenosti, vidjet ćete, dobijat ćemo izrazito veliko polje tu. Površina presjeka ovog elementa i ovog tu elementa, što je zapravo ekvivalentni, je 60 cm kvadratnih. I ovo isto. Površina ovog tu dijela je 100 cm kvadratnih. Zato kaže sljedeće. Magnetski krug sa zračnim rasporom ima ferromagnetik željezo zadano krivuljom. Krivulj magnetiziranja prema slici. To imamo tamo. Ukoliko je magnetska indukcija u zračnom rasporu jedna tesla, znači B0 jedna tesla, a kroz zavijenicu može protjecati maksimalna struja 10 ampera i maks je 10 ampera, odredite potreban broj zavoja zavojnice. N je upitnik. Pretpostavljam potreban broj da se postiže ova magnetska indukcija ovdje. Ok, dakle, ovo je zapravo isti zadatak onaj prošli, samo što umjesto dva različita materijala, mislim i dalje imamo dva, samo što jedan zrak. Ok, princip je zapravo isti. Također, ono što imamo je potencijalnu razliku u magnetskoj indukciji između dva dijela, jer čim imate razliku u površini, imate razliku u magnetskoj indukciji. Šta smo rekli generalno? Čim je jedna kontura, jedna grana, tok je svugdje isti. Okay? Znači, tok, nazovimo ovo dio kao 1, ovaj dio ostatak 2 i ovo je dio 0. Jel? Uvijek zračni raspor ima nekakav indeks 0. Znači, tok kroz 1 je tok kroz 2 je tok kroz 0. Ok? Dakle, B1 puta S1 je B2S2 jednako je B0 puta S0. Namjerno naglašavam S0. Iako ovdje iz ove skice, s obzirom da se ne naglašava da je S0 išto drugačije od ovog, onda pretpostavljamo da S0 ima isti presjek kao ovaj tu dio. Znači S0 isto što je S2. Što nam to još govori onda? Ako je S0 isto što je S2, onda je zapravo B0 i B2 su isti. Naime, tok mora biti isti svugdje, jer jedna kontura, ako je površina, poprečna presjeka ista, mora biti ista magnetska indukcija. Ok, to je jedan zaključak. Dalje, realno mi magnetsku indukciju ovdje također možemo izračunati, jer imamo ovaj odnos. Jel? Dakle, B1 je B2 puta S2 kroz S1. B2 je jedna tesla, S2 nam je, znači, 60 cm kvadratnih kroz 100. Nema potrebe da pišem, to prebacujemo metre kvadratne, pošto se radi o omjeru, pa će se jedinica pokratiti. Dakle, 0,6 tesle. Imamo sve magnetske indukcije, što znači da realno imamo sva polja, što znači da ćemo moći postaviti drugi Kirchhoff zakon za ovu jednu konturu i dobiti i puta n, a treba nam zapravo n. Pa ajmo prvo polja.
Znači H0 je B0 kroz mi 0. Znači ta je linearna ovisnost koja uvijek vredi. Znači za vakuum, to je zrak, uvijek vredi ista linearna ovisnost. Znači imate B0 i samo ga podijelite sa 4pi puta 10 na minus 7. I to redovito bude ogroman broj. 795774,715 ampera po metru. Ovdje možete vidjeti, privlačnost imanja zračnog raspora u magnetskom krugu, jer možete dobiti veliko polje na jednom prostoru. Sad, zašto bi to radili, ćete malo razgovarati o tome više, na višim godinama, ali cilj zračnog raspora je dobiti visoko magnetsko polje. Ok. To je polje ovdje. Polje u jedinici, znači u čeliku u jednom dijelu i čeliku u drugom dijelu. Ispričavam se, željezu. Dobro sjećam. Da, željezo. Očitamo s grafa. Znači, gledamo za 1 Teslu i za 0,6 Tesle. Ovo je sad ona cijela priča gdje nekad zna biti dosta komplicirano za očitati. Ja ću vam to povećati da malo bolje vidite. Idemo na jednostavni dio. Jedna Tesla je 200 ampera po metru. To mi, jedan Tesla mi je bio zapravo B2, znači ovo je 200 ampera po metru. Kada čitam s grafa. Tesli je već malo komplicijanije. Šta 0,4? Ok, 0,6. 90. Može. Znači ovo tu je već malo onako, neću reći okvirno pogađanje, ali donekle je. Poanta je što čak nemamo ni ovu točku tu da možemo nekako linearno interpolirati. Znači nije jedan pravac, tako da ovo je bilo onako nekakav teški gestimet. Imate ove crte, 1, 2, 3, znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, da. 92,5 ampera po metru. Znači imate ove 10 malih crtica, a ovo je recimo po pola jedne. Tada će jedna biti, 10. Krivo sam procijenio. To bi bilo onda 85, sorry. Ravno 85. 85 ampera po metru. Ok. Je li itko imao precizniju možda ideju? Kako? Ovo sa strelicama nije bilo loše što sam napravio, ali sam ih krivo prebrojao. Koliko ih ima? Nemojte ravno na pobogu. Koliko ima crtica? Molim? Ima 6 crtica, što znači da tih prostora ima sveukupno 12. Ok, onda je 100 poljnos 12 napravite. Znači jedan taj prostor je 8,33 ampera po metru, a vi ste ih zakačili, onda se ukupno tih prostora 10,5. 87,5 je onda. Čas. Znači, kako sam dobio, da ponovim. Imate, znači, isprekidana je linija, imate 6 crtica, imate 6 praznina, znači to je ovaj cijeli dio kockica podijeljen na 12 dijelova. Jel? 12 dijelova, 100 podijelite s 12 i prebrojite koliko imate dijelova, na koliko otprilike sjeće ova tu. Ona sjeće zadnju crticu, što znači da od 12 dijelova s lijeve strane je koliko? 10,5. Znači 25 kroz 3 puta 10.5 dobijem 87,5. To je moj gestimet kako to napraviti. E sad, sa svim poznatim poljima mi možemo raspisati drugi Kirchhoff zakon, jer nam je relativno jednostavan. To je n puta i jednako je h0l0 plus h1l1 plus h2l2.
i znamo sve osim N-a. Mi to proračunamo. 795774,7155 puta 20 mm plus... Nemojte zaboraviti kada računate jedinicu, znači ovo je 10 cm, znači puta 0,1. Ja budem zapravo to napisao da vas ne zbunim. Evo tu. N meni ispadne 1603. Znači N mi uvijek zakružite na cijeli broj veći nego manji. Meni ispadne 1602,42441. Ok? I to je taj zadatak. Ima li netko nekako pitanje? Reci. H1 je, samo sekundu, B1 mi je 0,6, onda je H1 87,5, a ovo mi je jedinica, znači to je 0,1. Ti? Kužim, ne, sve 5. Slažem se, nije baš najbolje nacrtano. Ja sam stavio da je ovo 25 cm i ovo 25 zajedno je 0,5. Ok? Zato sam stavio tamo 0,5. Još netko? Pauza 15 minuta, vidimo se u 9.05 pa ćemo dalje.